na ovaj alarm je ponukala situacija koja je katastrofalna, znači pred kolapsom na području trećeg sektora, i u radu zapravo pokušavam pokazati u kakvom je odnosu situacija na području trećeg sektora i medijske, odnosno kulturne politike u Republici Hrvatskoj. Neprofitni mediji najčešće se definiraju kao watchdog mediji, dakle kao psi čuvari demokracije, jer kao kontrolori vlasti istražuju anomalije, korupciju i zloupotrebe političkih, gospodarskih, kulturnih elita na vlasti. S druge strane, daju glas manjinama, žrtvama i svima onima koji ne dobivaju prostor u javnim, komercijalnim, srednjostrujaškim medijima. No, zbog politike Ministarstva kulture, kojim je početkom 2016. godine uskratila sredstva, neprofitni mediji danas jedva preživljavaju, a mnogi od njih su i ugašeni. Ja u radu ću analizirati slučajeve crowdfunding kampanje, odnosno grupnog financiranja, koje su pokrenula tri hrvatska neprofitna medija, dakle Forum TM, Radio Student i Lupi.com, te na temelju tih primjera istražiti mogli neovisni mediji opstati u Hrvatskoj bez pomoći države. Također nastoji radi ispitati mogu li danas u Hrvatskoj neprofitni mediji sačuvati prostor slobodnog djelovanja neovisno o političkim pritiscima. Dakle, u kakvom su odnosu, kao što sam spomenula, kulturna politika, odnosno medijska politika i neprofitni mediji. Također rad nastoji dokazati da je trenutno stanje trećeg sektora posljedica neprimjerene kulturne medijske politike u Hrvatskoj. U kakvoj smo mi danas situaciji? Suvremenim neoliberalnim demokracijama, pa tako i u Hrvatskoj, medijskim sustavima dominiraju komercijalni mediji koji su okrenuti profitu i opstanak im ovisi prvenstveno o oglašivačima. Zbog toga se mediji s takvom orijentacijom kao i medijski sadržaj publike tretiraju kao roba na tržištu. Pritom se zanemaruje iznimno važna uloga medija u informiranju i obrazovanju javnosti. U takvoj situaciji, u kojoj su s jedne strane tržišno centri mediji koji donose komercijalne sadržaje, a s druge strane javni mediji kao što je primjerice televizija koja često plasira informacije bez kritičke oštrice sa službenim stavom, javlja se ozbiljna informativna pukotina. Tu pukotinu zadnjih su godina popunjavali neprofitni mediji, odnosno mediji trećeg sektora, koji su hrvatski medijski prostor donosili informacije i teme kakve se nisu mogle naći niti u komercijalnim, niti u javnim medijima. U članku Treći medijski sektor iz perspektive demokratske angažiranih publika, objavljeno u časopisu Politička misija Misao 2017. godine, ističe se da medijski sektor obuhvaća medije koje ne pripadaju ni javnom, ni medijskom sektoru, niti komercijalnom, nego sektoru civilnog društva. Mediji trećeg sektora različito se nazivaju i oko toga postoje na razini Hrvatske postoje velike polemike i razmimoilaženja oko definiranja pojma neprofitnih medija. Znači, zovu se neprofitni mediji, mediji zajednice, grassroots mediji, alternativni mediji, mediji civilnog društva, građanski mediji, te radikalni, čak i gerila mediji. UNESCO za njih koristi pojam mediji zajednice da ih definira kao one koji ne djeluju za profit, već za društvenu korist i korist zajednice, i koji bi trebali biti u vlasništvu, a služiti i biti odgovorni zajednici u ime koje djeluju, te bi trebali omogućiti participaciju zajednice u stvaranju programa. Navedeno istraživanje pokazalo da čak četvrtina korisnika interneta u Hrvatskoj, to je 26% ispitanika, prati neprofitne medije, čiji je broj do 2016. dakle do godine kada se ukida potpora na razini države, bio u stalnom porastu. Međutim, valja reći da anketiranje u tom istraživanju provedeno u prvoj polovici veljače 2013. dakle prije ukidanja potpore, tako da je danas prema podacima upisnika Agencije za elektroničke medije situacija puno loša. Evidentirano je samo 30 neprofitnih audiovizualnih, 14 audiovizualnih produkcija. Ukidanje programa potpore neprofitnim medijima 2016. od strane Ministarstva kulture izazvalo lavinu polemika na temu metode i ciljeva državne medijske politike. Ispostavilo se da na razini Ministarstva kulture ne postoje razrađeni mehanizmi u okviru medijske politike, medijske strategije, kojima bi se javnim financiranjima kontinuirano podržavalo djelovanje neprofitnih medija. Za razliku od Hrvatske, Italija primjerice godišnje izdvaja 161 milijun eura
samo za tiskanja izdanja zadruga novinara, što je inače dio uobičajene prakse i u nekim zemljama Europe, te u SAD-u. Međutim, te posljedice prestanka financiranja neprofitnih medija postale su vidljive tek nekoliko mjeseci kasnije, kad su istekla ranije dodijeljena sredstva za 30 neprofitnih medija. Naime, neprofitnim medijima zaprijetilo je gašenje, odnosno prestanak emitiranja, dok su njihovi novinari i urednici, njih oko 280, ostali bez osnovnih prihoda. Zbog toga su tri neprofitna medija, či Forum TV, Radio Student i Lupi.com, pokrenuli zadnje dvije godine crowdfunding kampanje kako bi prikupili sredstva za rad i omogućili nastavak djelovanja te opstanak tih medija na tržištu u Hrvatskoj. Sve tri kampanje bili su iznimno uspješne, u zadanom roku dostigle, čak premašile ciljane iznose. To je pokazalo da su građani Hrvatske spremni financijski podržati drugčije novinarstvo od onoga kako prevladava u hrvatskom internetskom medijskom prostoru. Međutim, prednost su neprofitni mediji iznimno važni za hrvatski medijski prostor, prikupljanje novca preko crowdfunding kampanja nije dugoročno rješenje problema tih medija. Pitanje je mogu li neprofitni mediji preživjeti bez potpore države te drugih oblika podrške, bez obzira radilo se donacijama ili europskim fondovima. Što je zapravo crowdfunding? Crowdfunding je grupno financiranje poslovnog projekta, to jest financiranje novcem prikupljenim u obliku malih svota od velikog broja davatelja, uglavnom putem interneta. Sad ću preskočiti taj pomijenjeni dio. Što se tiče povijesti medija, u studiji crowdfunding u Srbiji, kod nas ne postoji još studija u kojoj bi se na sveobuhvatan način objasnila, analizirala situacija na području crowdfundinga u Hrvatskoj. Znači, autori su Marko Gregović, Ivan Tramfić i Kristina Olauš navode da je najstariji tip crowdfundinga vjerojatno one temelje na posuđivanju. Još su u staroj Kini u 4. stoljeću postojale kreditne štedne zadruge zvane Lun Hui, u kojima su članovi zadruge jedni drugima posuđivale zajednički prikupljen novac za projekte. Što se tiče pretpovijesti crowdfundinga temeljenog na nagradama, poznato je da je već 1713. godine Aleksandar Pop nudio nagradu za sve koje podrže stvaranje prijevoda Ilijade na engleski. Nekoliko desetljeća kasnije, na sličan način, Wolfgang Amadeus Mozart financirao izvedbu svojih koncerata, obećajući upisati imena svih podržavatelja na notne stranice skladbe, što je kasnije i učinio. U Europu je model crowdfundinga donio pisac Jonathan Swift, koji je početkom 18. stoljeća osnovao Irski fond za posuđivanje. Taj fond je omogućavao pozajmice siromašnim obiteljima ruralne Irske. Njegova se inicijativa razvila te početkom 19. stoljeća u Irskoj postojalo je više od 300 programa koji su ljudima pozajmljivali male svote novca na kratak period. U trenutku najvećeg procvata tih fondova više od 20% irskih kućanstava koristilo neki od tih programa. Možda najznačajnija kampanja u pretpovijesti crowdfundinga datira iz 1885. u kojoj je 120.000 ljudi omogućilo izgradnju pijedestala za kip slobode. Pokretač te kampanje bio je Joseph Pulitzer, po kojem je kasnije poznata nagrada za novinarstvo i dobila ime. Crowdfunding u današnjem obliku pojavio se u posljednjem desetljeću 20. stoljeća. Crowdfunding kampanja britanskog rock benda Marillion smatra se prvom suvremenom crowdfunding kampanjom u povijesti interneta. Priređena je 1997. godine kad su članovi benda suočeni s nestašicom novca za turneju po SAD-u poslali na 6000 elektronskih adresa svojih fanova diljem svijeta sljedeći upit. Da li biste unaprijed željeli kupiti naš novi album? Većina fanova pozitivno odgovorila i pristiglo je oko 12.000 narudžbi. Sveukupno prikupljeno $60.000 te su tim novcem financirali turneju po Americi. Grupa i danas prikuplja sredstva crowdfunding kampanjama. Kakva je situacija na području neprofitnih medija crowdfundinga u Hrvatskoj? Znači, program sustavnog javnog financiranja neprofitnih medija započete 2013. kad je Ministarstvo kulture objavilo javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava neprofitnim medijima. Cilj programa potpore bio je jačanje njihovog kritičkog kapaciteta i društvenog utjecaja s naglaskom na profesionalizaciji novinarskog i autorskog rada u trećem sektoru.
o raspodjeli novca novinama, internetskim portalima i proizvođačima radijskog televizijskog programa koji su sve svoje prihode ulagali u javnu komunikaciju, odlučivalo sedmeročlano povjerenstvo za neprofitne medije. Do sada su uspješno provedena tri natječaja u ukupnom godišnjem iznosu od 3 milijuna kuna, što se izdvajalo iz sredstava od igara za sreću i u prosjeku sa 18 dobitnika u kategoriji postojećih medija, tri u kategoriji novih nepostojećih. Međutim, natječaj zbog kriterija vrednovanja i ocjenjivanja neprofitnih medija tijekom tri godine postojanje izazivao javnosti rasprave o njegove neobjektivnosti i netransparentnosti, a članovi povjerenstva bili su izvrgnuti javnim prozivkama i napadima. Ću malo preskočiti. Danas neprofitni mediji u Hrvatskoj jedva proživljavaju, zato što je Ministarstvo kulture početkom 2016. godine ukinulo stručno povjerenstvo za neprofitne medije, zatim je ukinuti program dodjele sredstava neprofitnim medijima, dok je sam ministar, tadašnji ministar kulture, predstavnicima neprofitnih medija izravno poručio da razmisle o alternativnim načinima financiranja. Sad ću nešto reći o rezultatima istraživanja. Ako ćemo imati vremena, onda ću se vratiti na kampanje. Dvije, tri minute po tim gabaritima. Da, koliko imam još dvije, tri minute? Uz raspravu ovoga. Dakle, istraživanje je bilo usmjereno crowdfunding kampanje koje su pokrenula tri hrvatska neprofitna medija, Forum, TM, Radio Student, LPGK. Pokazalo je da su dva neprofitna medija odlučila organizirati crowdfunding kampanju zato da bi osigurala opstanak medija koji je bio ugrožen zbog izostanka javnih izvora, a jedan zbog poboljšanja uvjeta rada, odnosno kupnje potrebne opreme, konkretno odašiljača. Sva tri medija, znači to sam radila na temelju upitnika i dubinskih intervjua, sva tri medija ostvarili su vrlo kratkom vremenu ciljane iznose, do kraja kampanje su ga naveliko premašili. Ocjenjeno je da je uspješno crowdfunding kampanja bila izvanredna s obzirom na dobivena sredstva od čitatelja i slušatelja i da su oni u Hrvatskoj apsolutno spremni tim putem podržati medije. Neprofitni mediji su procijenili da su čitatelji i slušatelji podržali njihov mediju u kampanji zato što žele dobiti istinitu, provjerenu i cjelovitu informaciju koja se temelji na profesionalnom, istraživačkom i objektivnom novinarstvu u skladu sa javnim interesom, te zato što su izgubili povjerenje u medije iz komercijalnog i javnog sektora. Smatraju da je najvažnija uloga neprofitnih medija u Hrvatskoj bavljenje temama i skupinama koje su marginalizirane, nedovoljno istražene ili potpuno zanemarene u srednjoškolskim medijima, kao što su nacionalne manjine, ravnopravnost rodnih identiteta i spolnih orijentacija, promoviranje potencijala osoba sa invaliditetom, zaštita okoliša i slično, te na drugom mjestu razvoj poštenog, analitičkog, kritičkog i nezavisnog novinarstva koje ukazuje na anomalije u društvu, bavi se temama o interesu javnosti te pridonosi razvoju demokracije, pluralizma i tolerancije u društvu. Jedan neprofitni medij uz navedene uloge vidi neprofitne medije i kao korektiv, odnosno watchdog medije, te kao otpor populizmu i lažnim vijestima u medijima. Isti ispitanik je naveo i važnost pomaganja novinarima u preživljavanju na uskom hrvatskom tržištu gdje prolaze samo oni koji slijepo slušaju naredbe vlasnika i urednika. I samo još kratko, kao glavni uzrok problema u trećem sektoru u Hrvatskoj navedeno je nepostojanje odgovarajuće medijske politike, medijske strategije kojima bi se na odgovarajući način obuhvatio i treći sektor. Jedan medij kao dodatne uzroke stanja naveo je i nepostojanje odgovarajućih mjera i poticaja u sklopu financijske politike na razini države koji bi uključili i neprofitne medije, ali i političke ideološke razloge zbog čestih političkih pritisaka i prozivanja koja zatim dovode do prijetnje novinara neprofitnim medijima, a naveden je NOJ kao razlog ukidanje povjerenstva za neprofitne medije pri Ministarstvu kulture 2016. godine. Sva tri anketirana medija smatraju da značaj i važnost neprofitnih medija nije dovoljno prepoznata od strane Ministarstva kulture, odnosno vlasti države. Smatraju da je politika resornog ministarstva takva da se na neprofitne medije gleda kao na nepogodu, dok drugi smatra da ih se u mandatu prošlog saziva željelo zatući, a sada ih se suptilnim metodama želi eutanazirati i označiti
izjednačiti sa medijima koji su vlasništvo tvrtke i ostvaruju dobit. Odnos Ministarstva kulture RH prema neprofitnim medijima ocijenili su neprimjerenim, a u odgovoru jednog medija je kao razlog istaknuto sljedeće. I to će biti kraj. Godinu dana se najavljuje natječaj za Europski socijalni fond, koji je namijenjen medijima zajednica po definiciji koja se koristi po cijeloj EU, to su neprofitni mediji. Očita je želja ministarstva da se ti predviđeni 30 milijuna kuna dodijele drugima. Također se ne bez razloga pribojavamo da će nas izbaciti iz dodjele sredstava Fonda za pluralizam elektroničkih medija, gdje onako imamo zanemarivu stavku nasuprot lokalnim radijima i televiziji. U nastavku su ispitanici navodili moguće mjere i načine financiranja kojima bi se omogućio opstanak i razvoj neprofitnog medija te općenito trećeg sektora kao izvanredno važnog područja, važnog dijela u informiranju i obrazovanju na području medija u Hrvatskoj. Evo, to bi bilo to.